Jezik kojim govori naš današnji gost univerzalan je i svi ga razumiju. Zove se glazba. On je jednako uspješno stvaran na čak 13 instrumenata isključivo uz pomoć sluha. Dobrodošlicu u studiju želim Josipu Slameku. Dobar dan. Dobar dan. Došao. Reci nam, molite, nešto o sebi. Ja sam Josip Slamek, imam 15 godina. Ideš u koji razred? Idem u 8. razred osnovne škole. Gdje? U Bizovcu. I zaista znaš svirati svih ovih 13 instrumenata? Da. To ćeš nam kasnije i dokazati. Reci nam, kako je to sve počelo? Pa od 5. godine sam krenio svirati jer mi cijela obitelj svira u stvari. Nisi se mogao zapravo odhrvati. Pa, i na čemu je počelo? Koji instrument bio prvi? Klavijatura. I kasnije je to, pretpostavljam, bila neka manja za petogodišnjaka. Kasnije su se povećavali. Što bi želio biti kad odrasteš? Aranžar u studiju. Nekom. Glazbeni zapravo producent. Ja ću te sada zamoliti da nam dokažeš da zapravo znaš svirati sve ove instrumente. Izvoli. Bravo. Koliko ti treba da savladaš neki instrument? Pa, ovisi koji instrument. Recimo, udaraljke? Odmah. Odmah? Da. Tako brzo to ide. Da. U goste smo pozvali i tvoju profesoricu glazbene kulture, Andreju Jandrok-Škugor. Molim vas da dođete. Hvala. Dobar dan, dobro. Dobar došli. Dan. Hvala na pozivu. Josip je ovako dosta samozatajan, pa vas molim da vi malo šire nam o njemu nešto ispričate. Pa evo, Josip je jedno vrlo talentirano dijete. Kao što ste vidjeli koliko instrumente svira, izuzetno glazbeno nadaren. Zapanjujuće da zapravo ne poznaje note. Ne poznaje note, samouke, što čuje može to gotovo odmah odsvirati. Svira u školi, u školskom orkestru i zapravo... Predviđate li mu vi blistavu budućnost? Naravno, glazbenu. Naravno, glazbenu u svakom slučaju. Hvala vam oboma što ste nam došli i zasvirali. Za kraj ću te pitati, Josipe, samo znaš li svirati i ovo što bi bilo 14. instrument? Da. Dokaži. Hvala vam na gostovanju u Globalnom sjelu. Znate li što je ikebana?
znamo. Umjetnost aranžiranja cvijeća u Japanu. Hvala još jednom. Molim. Što je ikebana i koliko ima do Japana? Kakve veze ždralovi imaju s gejšama? Što je potres, a što tsunami? Sve to znaju đakovački mališani. Heroje Bučar.